Moje ime je Dijana Kvesić. Mama sam 4 djece. Uz podršku muža i djece, zajedno kao obitelj, pobijedili smo moju dijagnozu rak vrata maternice. Oni su moji heroji. Naš obiteljski moto je jedan citat iz Biblije, a on glasi: "Ne boj se, samo vjeruj." Time smo se vodili. Nismo se bojali, samo smo vjerovali i tako smo herojski pobijedili rak. Želim potaknuti sve žene na preventivne preglede i poručiti: ne bojite se, vjerujte svom liječniku. U doba suvremene medicine i otkrića danas niti jedna žena ne bi trebala umrijeti zbog dijagnoze raka vrata maternice. Odlazak na redovite i preventivne preglede te cijepljenje protiv virusa koji uzrokuje rak vrata maternice najbolje su jamstvo da se ili spriječi nastanak raka ili da se zaustavi u najradijem stadiju. Kad se dogodi da ta dijagnoza zloćudne bolesti je već tu, mi žene na tom putu ne smijemo pasti, jer upravo mi smo te koje puno toga držimo da ne padne. Olakšavajuća okolnost mi je bila to što nam je pojam borbe i motivacije sastavni dio života. Moji sinovi Anđelo i Ivan su osvajači svjetskih i europskih medalja u karateu i višestruki nacionalni prvaci. Kroz njihov sport smo jako dobro naučili što znači ustati kad padneš, boriti se svaki dan, motivirati se i kad je teško, stisnuti zube i prebroditi strah od borbe koja nas sutra očekuje. Također smo osjetili i kako se uživa u pobjedi. Nemojte se bojati pregleda, vjerujte svom liječniku. On se školuje čitav život da vama omogući najbolju skrb. Ako moja pobjeda nad rakom motivira barem jednu ženu da se odazove na preventivni pregled ili da sa savjetima struke spriječi rak na vrijeme, bit ću neizmjerno ponosna. Kao na svoju djecu, kad za svoju domovinu stavljaju medalju oko vrata na svjetskim borilištima. Samo vi možete biti pobjednik vašeg životnog borilišta ako skupite hrabrost i ne odgađate redovite preglede koji vam mogu spasiti život. Ne boj se, samo vjeruj i herojski zadaj udarac raku.